Evo sada ću vam pokazati vježbe za istezanje gornjeg dijela tijela. Pa doma to možete vrlo lako na štoku. Znači sad ćemo prvo istegnuti prsni mišić. Stavite dlan ruke koju istežete malo gore više od ramena i ona nek bude opuštena. Tek toliko da vam ne sklizne dole po štoku. Zatim kao dođete sa tijelom se ovako zarotirati u suprotnu stranu i na taj način se kreće istezati ovaj prsni mišić. Lagano zategnut recimo od 1 do 10, nekakva šestica, sedmica. Znači mora biti ona ugodna bol. Ako je preslabo, neće doći dovoljno do istezanja, do efekta istezanja. Ako je prejako, mogli biste oštetiti mišić ili tetivu. Pa onda znači oprezno i samo zadržati jedno 20-30 sekundi. Tako. Isto tako i drugu stranu. Zatim ćemo istegnuti leđa. Latissimus dorsi. Znači primimo ovako sa vanjskom rukom, znači ja sam se sad stavio bočno prema štoku, sa vanjskom rukom se primim za rub štoka i svojim kukom idem prema van, od štoka dalje. Isto tako ruka je labava i istežemo ovaj tu leđni mišić. Lagano zadržat. Isto tako, znači nekakva bol od 6, 7 i lagano popustite. Zatim idemo drugu vježbu za leđa odmah napraviti. Tako da se izvučete prema naprijed, znači ramena gunete prema naprijed, lopatice izvučete prema van i izvlačimo takozvani trapez. Tako. Zatim idemo istegnuti prednje rame, malo će se osjetiti i biceps, uhvatiti prste ispreplesti iza leđa i gurnut ruke od sebe. Znači ruke gurat od sebe prema nazad, s time da ramena ne guramo naprijed, nego isto tako prema nazad. Zategnut i vrlo brzo bi trebali osjetiti istezanje prednjeg ramena i ruke. Idemo istegnuti još stražnje rame, ovako tu ćemo jednu ruku staviti ispred tijela, drugu preklopiti. S time da ova ruka koja se isteže bude skroz opuštena, skroz labava. Rame prema dolje. S ovom drugom rukom povlačimo, znači ovaj lakat na ovo rame. I na taj način se isteže tu ovi mišići. Tako, istegnemo jednu naravno i istegnemo drugu stranu.